Dobar den. Nemam zborovi kako da se zablagodaram. Svaki dan razmišljam o Makedoniji, moju toru, domovinu i tatkovinu. Pozdrav na svite. Ja sam sretan da smo danas ovdje i sa mojim igračima i sa prijateljima. Ljudi koji su to zaslužili za moju karijeru, svaki na svoj način. Igrači, ljudi koji vode rukomet. To je stvarno, ostalo mi je da pišem knjige. Mogu vam reći da unutra nisam zaboravio da se zablagodaram svima koji su pomogli da te medalje osvojim u životu. Želim dvije stvari reći. To je Makedonija primjer, možda netko možda ne zna. Makedonija je prva država koja ima svoje ministarstvo sporta i svoje ministarstvo. I to je bio moj igrač, naš igrač. Tako da je rukomet uvijek number one i to ogromno zadovoljstvo. Mislim da niko ne može u ovom trenutku, a Makedonija je primjer i poniznosti, koji su lijepo primili ljude. Mislim, najbolje se osjećam, najsigurniji sam ovdje, najsigurniji i na tome blagodaran, mislite. Mislim da sport je jedini u ovom času koji može okupiti ljude. I suparnici postaju prijatelji, neprijatelji postaju prijatelji i opraštaju se. Opraštamo svi za svoje greške. Počeo od sebe i ja sam puno grešio, nisam ja savršen trener. Bolji sam sada nego prije, jer sam zreliji, više sam naučio i danas ulažem u sebe više nego ikad. Ja mislim da moramo odgajati, to je jedino ostalo sport, da odgaja našu djecu. Samo sport, ne politika. I treba odgajati djecu po uzoru na timski duh. To je jako važno. Timski duh, briga za drugoga. Još više, briga za sreću drugoga, jer to je preduvjet moje sreće. Vrlo važno. To je naš put. Nama ne treba u sportu, ni u Makedoniji, ni nigdje, drugi modus operandi, vivendi, essendi, nama treba naš put, kako on kažu, prvej, unsere Weg ili Italijani, non so percorso. Blagodaram na svite i vidimo se tomorrow.